Gospodine Lečiću, ja bih voljela da razgovor krenemo od vas. Možda zbog ove poslednje vesti koju je pročitao i Goran, a to je da je Bojan Lazarov oduzeo sebi život nakon, kako pišu bar mediji, borbe sa depresijom, i onda kada čujemo takvu vest, onda čujemo i kolege koji kažu da će ga uvek pamtiti kao dobrog čoveka koji je uvek imao osmeh na licu i koji je očito tu depresiju krio. Kako gledate na ovu tragediju? Pa ne može da vas ne pogodi jedna takva činjenica da neko koga srećete i ko se osmehuje i s kojim delite scensku sudbinu, znači analizirate ljudsku dušu na sceni, da tako jednostavno ode, ali ode na način koji je težak, bolan i uvek ostavlja jedan gorak ukus ustima. Činjenica da je čovjek sebi oduzeo život, kao što znate, ja sam vernik i ja smatram da je to veliki greh, da je uopšte samoubistvo, bez obzira koliko jeste filozofska tema, da li je to hrabrost ili je to slabost, ali ja zaista mislim da je veliki greh, jer nam je Bog dao život i bilo bi prirodno da sve nevolje izdržimo do kraja. Depresija je ozbiljna bolest, ali niko od nas nije, bar mislim, nismo ga svi viđali tako često, ali taj krug koji je bio oko njega bi bilo dobro da je znao da je potrebna pomoć. Zato što čovjek u depresiji, možda je to ozbiljna bolest, ostaje nekako sam, kao da upadne u rupu i nestaje u tome i nema podršku. Ako nema tu podršku, tu pažnju, tu reč, mada evo sad nam je otišao i Dejan Mijač pa mi je svojevremeno ispričao jednu dosta važnu priču koju sam zapamtio na tu temu vezano za depresiju, jer je njegova ćerka se također kao mlada, lepa i uspešna ubila, što je bilo stvarno paradoksalno, jer je pred njom bio život u potpunosti i čovjek samo može da se začudi i zapanji kako je moguće da sad neko, još i školovana u Rimu, radila je estetiku i dizajn, i kad se to desilo, onda je dugo vremena bilo jako teško s njim komunicirati. Mislim sam inače ne zato što se on u to zatvorio, nego prosto nije dopiralo, niko od nas se nije usudio da mu takne u tu ranu. Ali jednom se desilo kad smo radili Pseći valcer da je on sticam okolnosti, pošto smo bili vrlo bliski prijatelji, ja sam video da je nageo stvar na tu stranu i onda sam se usudio da ga pitam. A onda mi je on ispričao jednu stvar koja je strašno važna i za ovaj slučaj, a to je zatekao je posle smrti u njenoj sobi kasete, u to vreme su bile one kasete, gde se snimao, terapija je bila depresivca da govori o tome šta mu se dešava i da se na neki način ispoveda svaki dan, i on je počeo da sluša te kasete. I on mi je rekao da se posle 7 dana bukvalno bio na ivici da se ubije. Šta hoću da kažem? To je jedno takvo stanje svesti koje ne vidi izlaz. I onda da li su to životne okolnosti, da li je to gubljenje nekog oslonca i poverenja u sebe, i onda odeš, ako nemaš ruku pomoći, ako nemaš pažnju, u pravom trenutku možeš da sklizneš, eto tako, i da napraviš onaj krajnje loš ishod. I tu želim i da vam kažem još jednu stvar. Mislim da je jako važno da čovjek baš zbog toga ima, bez obzira na nauku, na sve ono što ona pruža, mislim na psihologiju i psihijatriju i taj kontakt sa analiza tog ljudskog bića, pošto se ja bavim tim poslom, a to je analiza ljudske duše, ipak mislim da je strašno važno zadržati bar jednu tačku u svom biću, a to je ta vera o kojoj govorim. E pa dobro, sada pošto ste nam već dali ovakav uvod, da uključimo u razgovor i Aleksandru. Gospodin Lečić je sada rekao nešto što je meni privuklo pažnju, a to je da se jedan deo ljudi ne usuđuje da priđe toj bolnoj tački u čoveku i da počne da čačka dodatno po tome. Pa čak i kada vidimo da neko ima problem, ne pronalazimo pravi način, prave reči kako da pružimo pomoć. Stalno u ovakvim temama tražimo negde savete i vas, stručnjaka, ali možemo li to zaista primeniti negde u svakodnevnom životu, da i kada vidimo da neko ima problem, probamo da mu pomognemo? Možemo. Upravo što ste rekli, ljudi često zaziru od toga da kada primete da se nešto dešava, da pitaju. Plaše se nekako da ako bi pokrenuli tu temu, da bi tog nekog dodatno nekako povredili time. Međutim, upravo suprotno. Ljudi koji se osjećaju, da kažem, depresivno, ljudi koji imaju neke psihičke tegobe o kojima im je teško da pričaju, zapravo negde čekaju da ih neko pita, da ih pita kako si, da da zapravo imaju priliku da ispričaju, da se negde olakšaju i da podele to kako se osjećaju sa nekim. Jer upravo taj trenutak kada se to nešto što mi osjećamo, što nosimo u sebi, podeli, ono negdje, da kažem, osoba doživi neko olakšanje. To mi možemo da kažemo sada i kroz sve ove akcije koje je prethodnih godina klinika Laza Lazarević preduzela u cilju prevencije suicida. Već nekoliko godina unazad mi imamo otvorenu liniju 0800 309 309. Upravo, dakle, to je SOS linija za prevenciju samoubistva gde preko 15.000 ljudi se javilo i upravo to je linija koja je otvorena za trenutak u krizi. Dakle, prosto javi se neki trenutak kada osoba nekada, zato što zaista ima neku psihijatrijsku bolest, ali s druge strane nije suicid uvek, odnosno samoubistvo uvek povezano sa psihičkom bolešću, u nekim drugim teškim situacijama razmišlja da tako nešto uradi. I upravo je to taj neki trenutak važan da ona ima kome da se obrati i kome da se javi. Sad ste pomenuli ovaj slučaj ove devojke koja je htjela da skoči. Juče, da, u ovo vreme sa Brankovog mosta. Ono što je također klinika i preduzela kao još jednu od akcija, jesu bilbordi upravo u blizini tih mostova i tački gde ljudi razmišljaju tako nešto da urade. Bilbordi sa ovim upravo telefonskim brojem koje svaka osoba može da pozove. Što se tiče, kažem, ako u okruženju imamo ljude koji nam deluju depresivno, za koje nas je nekako strah, ne trebamo da se plašimo da ih pitamo, jer to pitanje kako si, da ne razmišljaš tako nešto da uradiš, ne povećava mogućnost i procenat, da kažem, samoubistva, odnosno mogućnost da osoba izvrši suicid, već naprotiv. Tako da uvek kada vidimo da nekom našem bližnjem nije loše, kogod da je u pitanju, trebamo da pitamo i da razgovaramo. Ali to je kada vidimo, da. A kada ne vidimo... I kada je reč, evo kao što sam i ja ovde pročitala, kolege će pamtiti Lazarova po dobrom raspoloženju, po osmehu na licu. I kada pričamo, nije prvi slučaj da imamo, nažalost, glumca koji je izvršio samoubistvo. Te vesti su nam stizale i iz Holivuda. Uglavnom su to komičari koji na izgled ne odaju takav utisak. Jel možemo to da ne primetimo? I da onda... Pa možda mi sa strane koji smo, da kažem, čoveka viđali samo na filmu, mi to ne možemo da primetimo. Ali svakako oni koji žive sa njim mogu da primete te neke, čak i da osoba ne priča o tome, te neke fine promene u raspoloženju, u načinu. Da se povuče. Da. I ono što je isto važno, sad ne znam konkretno za ovaj slučaj, prevencija samoubistva, najveća prevencija je zapravo u lečenju psihijatrijskih bolesti. Jer u preko 90% slučajeva samoubistvo jeste povezano sa nekom, da kažem, dijagnozom. Da li je to u pitanju bolest zavisnosti, najčešće alkoholizam, da li je to u pitanju depresija, granični poremećaj ličnosti, schizofrenija. Ali upravo pravovremeno reagovanje u tom smislu, uključivanje farmakoterapije, razgovor, psihoterapija, sve to negde, da kažem, smanjuje mogućnost da osoba dođe do toga. Mislim da je važno i da napomenem da, obzirom da smo zaista u prethodnih par godina dosta radili na tome, broj samoubistva u Srbiji 2017. godine je bio 1015. Za 2020. godinu broj je 895. Ipak je broj smanjen, znači ne povećava se broj i negde možda ovo sve što mi radimo i način na koji pričamo o tome doprinosi ipak da se smanji broj samoubistava. Iako je u ovoj temi zapravo teško pričati o brojevima, zapravo jedan slučaj je nažalost tragičan, ali ono što smo se svi složili je da je zapravo razgovor najbolji lek. Sada, da li čujemo dovoljno prijatelja? Konkretno, gospodin Lečiću, vi ste rekli da niste primetili u slučaju Bojana tu neku depresiju, ali zasigurno ste pričali sa kolegama posle ovog tragičnog slučaja. Da li je neko možda primetio u njegovom slučaju tu neku depresiju, da se povukao, da je nešto što je moglo da nagovesti ovakav jeziv kraj? Pa da, da. Znate, ovaj život je nametnuo takav tempo i tako je u pitanju prebačena pažnja na opstanak, na borbu za egzistenciju, da ljudi... A i postoje, naravno, i osobenosti svake ličnosti, tako da je vrlo teško biti u situaciji da budeš sa svakim, pa čak i svoje branše, bez obzira koliko si blizak sa čovjekom. To su sticaje okolnosti da se desi da imaš šansu da to saznaš. Ali sam saznao posle da je bio u ozbiljnom škripcu i što se tiče nekih psihičkih stvari, a i nekih konkretnih životnih stvari. Da li je u pitanju bila i kocka i dugovi, ja to sad detaljno ne znam, ali potpuno je svejedno kako čovjek i na koji način upadne u taj prostor depresije, taj ponor ili taj vrtlog u kome gubi poverenje u život i nalazi rješenje u odluci da zakorači u ono drugo. Ja ću vam dati moj primjer. Meni se desilo nešto strašno u životu, a to je da me neko anatemisao da sam siledžija. I za to vreme čekanja, pošto sam ja čovjek koji vjeruje u činjenice i u istinu, a ne u utiske i u odraze istine, onda sam bio u situaciji da hodam po ivici koju baš sad pominjem ovdje. Zato sam i pristao da dođem kod vas u emisiju, zato što sam prošetao ivicom smisla i besmisla. I bilo je jako lako da se padne u besmisao. Jako lako. Jeste pomišljali na ovakav neki korak? Da sad kažem da sam pomišljao, jesam. Jer treba pričati, upravo rekli smo da razgovor i... Treba pričati zato što svaka definicija ili svaka objava unutrašnjeg sveta spašava i druge, a ne samo tebe. I zato je jako bitno progovoriti. Ali da nisam imao oslonca u Bogu, da nisam čovjek koji duboko veruje. Znate, nije vernik samo čovjek koji odlazi u crkvu. To je pitanje principa života. Ja kažem sebi šta je vera? Vera je to da ustaneš ujutru i imaš veru da taj dan ima smisla, da prosto ti hoćeš da ostaviš neki odraz sebe u vremenu i prostoru koji se zove danas. A da čovjek nema veru, to ne bi ustao. Znači, vera je život. Vera je sam princip života. I čak i kad ne znamo odgovore, da li smo i odakle smo i gdje ćemo otići. To je nešto što je saveznik, to je psihijatar u vama, to je vaš brat, sestra, neko ko je tu sa vama. I taj razgovor bića sa tim psihijatrom, uslovno rečeno, spašava dušu. I od najtežih trenutaka, da ne govorimo o tome da preslišavanje sopstvenog bića mora da bude toliko duboko i iskreno da se sretneš i sa onim sobom koji možda ne voliš. Ali to je kod vas glumaca nekako možda i najizraženije. U prethodnom odgovoru ste pričali o tome da morate da ogolite dušu zarad potrebe neke uloge i onda se pitamo da li je možda i gluma kao profesija zapravo zbog svoje težine posla jedan nezgodan poligon za ljude koji izgube i samopouzdanje i sigurnosti, koji treba da se liše svih tih nekih osjećaja u toku pripreme za jednu ulogu. Govorite tačno. Glumac je istražitelj ljudske duše i naravno da ide u rudnik ljudske duše i tu može da sretne mnogo što šta. Mnogo, kao što su se ovi rudari stradali, su se pojavio metan. Ne znaš ti šta te čeka, ali ta činjenica da imaš hrabrost da u to zaroniš mora biti pod nekom zaštitom. Jer opasno je. Prosto možeš i sam da izgubiš poverenje u sebe, poverenje u život i da se takve stvari dese. Zato mora da postoji jedna viša sila i da mi negde smestimo u sebe. Da li je to Bog nauke, da li je to bilo kakav Bog. Mislim, to ljudi teško shvataju jer smo suviše dvodimenzionalni. Nije nam se razvila treća dimenzija da shvatimo da ime Boga nevažno. To je isti princip. Samo da imamo poverenja u nekog ko može da nam u teškim trenucima bude tu i da možemo da razgovaramo i da shvatimo da taj život koji smo dobili ima neki smisao, pa čak i sa ranama i bolovima koje smo preživjeli, baš gledajući oči u oči zlu koje dolazi pred nas. Jasno. Jasno, evo možda, da, s obzirom da smo poslali jasnu poruku i za kraj da jednostavno ponovimo broj telefona koji je zaista od dragocene važnosti za sve one koji možda pomišljaju na put koji mi je krenuo Bojan. Broj SOS linije za prevenciju samoubistva je 0800 309 309, opcija 1, 24 časa. Svako može da pozove, da potraži pomoć ili prosto ako osjeti potrebu da razgovara zbog svega onoga što ga muči, uvek može da se javi. Mogu da kažem još jednu stvar. Izvolite. koja bi možda mogla da bude i na neki način pomoć, poruka. Kada je bila prva korona, kada je počela korona, ja sam se sa svojom decom izolovao u svoju kuću u Ritopeku i tamo sam imao priliku da se sretnem sa svojom samoćom. I nekima to nije bilo prijatno iskustvo. O tome upravo sam to hteo da kažem. Ja sam osjetio veliko ispunjenje i dar što sam bio u situaciji da budem sa svojom decom i što sam mogao s njima da razgovaram. Jer stalno život krade vreme i nemaš mogućnost da se posvetiš, da ozbiljno dožive i deca tvoje pitanje, a i ti njihovo. I to mi je bilo strašno ispunjavajuće i osjećao sam se nekako prvi put posle drugo vremena zato što se život zaustavio ispunjen njime. Paradoks. Kao što sam također uočio jednu vrlo važnu stvar koja je pomoći depresivnim ljudima, a to je kad ostanete sami i kad vidite tu prazninu u vama, ako osjetite da je to praznina, da to zveči, da imate strah, da jednostavno pružate ruku ka nečemu i nekome, to je znak, alarm. Jer ja kad sam ostao sam, ja sam bio ispunjen. Meni je bila muzika unutra, ja sam bio gladan i radostan što mi je data okolnost da čujem i da čitam knjige koje volim i da razmišljam i da delim emociju sa nekim koga volim. To je nešto što danas jeste zaista ozbiljan problem i divan je znak da je opao broj onih koji se odlučuju na samoubistvo, ali mislim da je mnogo važno da shvatimo da smo jedni drugima saveznici, da moramo jedni drugima da pomognemo i da ozbiljno shvatimo nečije pozive. Ako ništa, ono bar da protumačimo da nekom trebamo udariti. Ali ovu tišinu koju pričate zapravo da možda iskoristimo da poslušamo sami sebe, jer nije ipak... Pa da vidimo šta to čujemo zapravo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj vrlo važan razgovor.